Nogometaši Novog Travnika ugostili su Vukovački Radnički u nedjelju u okviru 20. kola prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine i sa 4:3 slavili pobjedu. Domaći su poveli već u 6. minuti kada je Šafradin matirao Smajića za veliko slavlje domaćih navijača. Nakon dosta burnog otvaranja publika je mogla vidjeti nešto mirni period igre, a vrijedi izdvojiti još jednu priliku za Kneževića, međutim na poluvrijeme se otišlo pri rezultatu 1:0, samo što je počelo drugo, rezervista Đaja pogađa za 2:0, bio je to sjajan potez trenera domaćih Durakovića koji je mladog Đaju gurnuo u vatru, a ovaj mu se odužio na najbolji mogući način. U 64. ponovo se zatresla mreža Radničkog, ovaj put pogodio je petak, te se tada činilo da će 3 boda sigurno ostati u Novom Travniku. 4 minute kasnije Salović pogađa za 3:1, a zatim isti igrač sa još 2 pogotka donosi poravnanje rezultata, i kada se činilo da će susjed završiti remijem, domaći pogotkom Mehića u sudijskoj nadoknadi dolazi do novog pogotka i pobjede 4:3. Evo i svi rezultata 20. kola. Bosna Goška 0:0, Čapljina Jedinstvo 0:0, Goraž Debrastvo 1:0, Velež Rudar 1:0, Orašje Budućnost 3:2, Sloga Zvijezda 1:0 i Novi Travnik Radnički 4:3. Lider je Bosna sa 36, slijedi Gošk 35 koliko ima i treći Travnik. Četvrto je Orašje 34, peti Ruda 32, šesto je Brastvo sa 31, a sedma Zvijezda ima 30, po 29 su sakupili Sloga i Goražde. Zatim slijedi Jedinstvo sa 28, 24 boda ima Velež, Čapljina i Budućnost imaju po 22, Bosna Sema je 14 sa 21 koliko ima i 15 Radnički. Posljednji je Novi Travnik sa 9 osvojenih bodova.